Dobro večer, poštovani gledaoci. Sutra u Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa maglom u kotlinama. U Hercegovini pretežno sunčano. Maksimalne dnevne vrijednosti zraka kretaće se između 7 i 11 stepeni. Porast anticiklona u istočnu i centralnu Bosnu donosi suho i stabilno vrijeme. Jutra će biti oblačna i praćena mrazom, a kako dan bude odmicao, doći će do razvedravanja i porasta dnevnih vrijednosti zraka. Tako će najviša dosezati do 7. podioka u Zvorniku i Goraždu, nešto hladnije u Travniku i Sarajevu sa 4 stepena. Slična vremenska slika i u Semberi i Posavini. Nakon današnjih padavina porast atmosferskog pritiska prouzrokovat će sunčane intervale, ali ne i porast temperatura. Tako će najviša iznositi 7 u Bijeljini i Brčkom za stepen niže u ostalim gradovima. Na zapadu i sjeverozapadu u ponedjeljak će protjecati uz sunčane intervale. Nešto više oblačnosti prognozira se u Bihaću i Cazinu. Živo u termometru dosegnuće do najviše 6. podioka u Banja Luci i Sanskom mostu. Stabilne vremenske prilike sutra očekuju stanovnike juga naše zemlje. Sunčani intervali zadržat će se do utorka, nakon toga će uslijediti destabilizacija. Temperaturno kretanje od najviše 12 u Neumu i Mostaru, osjetno hladnije u Gacku sa 4 stepena. U susjednoj Hrvatskoj nastavak ugodnog i suhog vremena. Pogoršanja vremenskih prilika već od srijede. U Srbiji promjenjive vremenske prilike. Maksimalna dnevna vrijednost zraka u Beogradu i Novom Sadu sa 7 stepeni. Od gradova iz okruženja izdajemo budvu u kojoj građani mogu uživati u obilju sunca. Pratili ste vremensku prognozu, hvala na pažnji i iza 19 sati ne propustite pogledati seriju Melek, nakon koje slijedi kulinarski show Da Draga.